Bjelorusija je istočno-slavenska zemlja poznata po svojim prirodnim ljepotama koje privlače posjetitelje iz cijelog svijeta. Ova predivna zemlja obiluje raznolikim krajolicima koji oduzimaju dah od prostranih šuma i rijeka do prelijepih nacionalnih parkova. Evo pregleda nekih od najimpresivnijih prirodnih ljepota Bjelorusije. Jedna od najupečatljivijih područja je nacionalni park Bjelovežeskaja pušća. Ovaj šumoviti rezervat dom je iznimno rijetke europske bizonske populacije. Posjetitelji imaju priliku vidjeti ove životinje u njihovim prirodnim okruženjima i istražiti čarobne šumske staze. Bjelovežeskaja pušća također obiluje raznolikim biljnim vrstama i divljim životinjama, što ga čini rajem za ljubitelje prirode. Još jedan poseban nacionalni park u Bjelorusiji je Pripjatski, koji se prostire na obalama rijeke Pripjat. Ovaj park ima močvarna područja sa mnoštvom rijeka, jezera i kanala. Posjetitelji mogu istražiti ovaj netaknuti krajolik pješice ili brodom, te promatrati rijetke ptice i biljne vrste koje naseljavaju ovo područje. Park Pripjatski također je dom za razne divlje životinje, uključujući dabre, vidre i jelene. Jezero Narač najveće je jezero u Bjelorusiji, također je omiljeno odredište za ljubitelje prirode. Okruženo je zelenilom, ovo predivno jezero nudi mirne plaže i savršeno je mjesto za opuštanje i uživanje u prirodi. Posjetitelji mogu istražiti okolne šumske staze, baviti se ribolovom ili jednostavno uživati u slikovnim pogledima na jezero. Bjelorusija također ima nekoliko zaštićenih močvarnih područja kao što je biosferni rezervat Berzinski. Ovaj rezervat obuhvaća veliko područje močvarnih staništa kao i bogatu biljnu i životinjsku raznolikost. Posjetitelji mogu istražiti rezervate pješice, uočiti različite vrste ptica, uključujući orlove i ždralove, te uživati u netaknutoj prirodi. Osim ovih prirodnih ljepota, Bjelorusija je također dom prekrasnih sela i seoskih krajolika. Posjetitelji mogu istražiti tradicionalne seljarske kuće, susresti lokalne ljude i upoznati njihovu kulturu i način života. Ova iskustva pružaju jedinstven uvid u bogatu povijest i tradiciju Bjelorusije.